Multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Ovo je početak Ramazana, odnosno prvi ramazanski dan. I ono što je interesantno ovog Ramazana jeste da smo ušli u mjesec u kojem je navršeno 1450 godina od objave Kur'ana. Tačno toliko je prošlo od Ramazana u kom je počela objava Kur'ana i Kerima. Tako da, kao što i znamo, sami mjesec Ramazan je mjesec raznolikih pobožnosti, više značajnih ibadeta i tako dalje. I samim tim svako ko vjeruje u Allaha Dželešanuhu i kome je Kur'an vodilja u životu, svakako da se u ovom mjesecu trudi da svoj život uljepša, da bude što dosljedniji vjernik. Naravno, u tome vjernik ne ostaje izolovan, već slijedeći jednu mudrost koja kaže da onaj ko se trudi da drugima obezbijedi sreću, sebi je već obezbijedio sreću, tako da i vjernici u ovom mjesecu Ramazanu postojeći se osjećaju sa gladnima, udjeljujući sadaku, se osjećaju sa onima koji nemaju, čineći dobročinstva i posjećujući se, se osjećaju sa onima koji su usamljeni, tako dalje. Brojna su značenja mjeseca Ramazana, a naravno da i onaj ko nije u stanju ili nije u mogućnosti da posti, ima moralnu obavezu da sami post ispoštuje, da tuđi Ramazan ne oskrnavi nečim što ne priliči. Naravno, uz to vjernici su u dužnosti da imaju korektan odnos jedni sa drugima, da šire dobro gdje god da se nalaze, i u to ime želim da poželim svim vjernicima u Bijelom polju i šire svim muslimanima, pripadnicima islamske zajednice, Ramazan Šerif Mubarek Olsun, da ove Mubarek dane provedu u Božjem zadovoljstvu, da ovo budu dani povratka uzvišenom Allahu Dželešanuhu, da ovo budu dani međusobnog praštanja i da ovo budu dani jednog novog početka, novog, boljeg, kvalitetnijeg i nadasve čovječnijeg života svakog onoga koji se zove vjernikom. U to ime, Ramazan Šerif Mubarek Olsun.